Laudato TV predstavlja. Kad Isus dolazi između nas, kad Isus dolazi između nas. Bog svima, ja sam Marina, radim u dječjem vrtiću Blažena Hozana i članica sam benda Božja Slava Band, koji se bavi duhovnom glazbom već 20 godina. Kao band preferiramo suvremenu takozvanu worship glazbu i evo dio toga ja nastojim ukomponirati u svoj rad s djecom. I danas bih vas rado pozvala na jednu prekrasnu večer zajedništva s Gospodinom kroz pjesmu na koncert u Hipocentar 27. studenog, na jednu večer gdje će se promovirati i Laudato televizija, koja vjerujem će biti na radost i na korist mnogih roditelja i mnoge djece. Dođite, radujmo se zajedno. Veliki duhovno-glazbeni spektakl Progledaj srcem 27. studenog u 20 sati u Hipocentru. Više informacija na progledajsrcem.laudato.tv. Vidimo se!